U ovom trenutku ispraćamo naše najmilije žrtve genocida u Bratuncu sa ovoga mjesta iz Kuzle ka njihovim boravištima, tamo gdje ćemo ostaviti ono što smo našli od njih i njihovih tijela. Naravno, uvijek ćemo ih se sjećati kao naših najmilijih koji su nevini otišli sa ovoga dunjaluškog života na ahiret. Molim vas da u ovom trenutku fatihom ispratimo njihova tijela i da zamolimo Allaha Dželšanuhu da im da lijepi džennet. Ridajem lillahi vlad. Dženita je imala nepune tri godine kada je ubijena zajedno sa svojom majkom i sestrom koja je imala samo 6 mjeseci i ovo dvoje djece ovdje koje su dva tabuta pored nje isto tako su zajedno poubijani. Otprilike preko 20 žena i djece su tu u neposrednoj blizini. Evo, baš na ovom gore brdu se vide te kuće gdje su oni živjeli i oni su svi, znači, sakupljeni žena i djeca i poubijani u jednoj kući. Znači, to je bio onaj, kako da kažem, masakar nad malom djecom i ženama.
danas gdje je šesta kolektivna dženaza na mezari Beljaci Karpovci. Do sada snimali 218 ukopanih ovdje i danas je 34, znači će se ukopati na mezari. Od tog je znači 252 žrtve koje će biti danas, sa današnjim danom. Danas imamo 18 muških tijela, 13 žena i troje djece, od kojih je Salhović, znači Dženita, Avdić, Avir i imamo Bekić Suada. Suada imala 6 godina, 4, znači Amir je imao 4 godine i imala, Dženita je imala samo 3 godine, nepune 3 godine. Što se tiče, možemo reći da je ovo malo prešlo od jedne trećine na mezari Veljaci. Nismo zadovoljni, ne možemo biti kao porodica zadovoljni. Procesuiran niko nije za ovaj zločin koji je počinjen 92. godine na ovim prostorima. Jedino Deranić koji je osuđen za mjesto Glogova, a ovo, znači ovih 603 se vode kao nestale osobe. Sa ovih prostora imamo 7 kompletnih porodica koje su, znači, ubijene ovdje. Evo kuće kim se vide, znači, a danas će i Suada Bekić pored svojih roditelja i brata biti pokopana i Narcisa. Dženita pored svoje sestre Narcisa. Pa što se tiče, što da vam kažem, za to napretka, moramo da idemo u budućnost, ali je ovako, nije to nekakva ni perspektiva u ovom gradu, ni ovo kad se svakodnevno susrećeš sa zločincima, kad ih svakodnevno viđaš, kako se osjeća žrtva danas koja će ukopati, ili kao što je naš danas, znači Begić Mehmet koji će spustiti u kabur svoje četvrto dijete. Kakva je njegova žrtva, kako se on danas osjeća, znači njegova četvero djece, snaha i nerođenu unuče u 9. mjesecu trudnoće. Četvero djece, šestero djece i troje su ukopane, sad četvrto kopane djete, dva sina i dvije ćerke. Moje djece nema i ostali nema, nemam ja šta pričati tu puno.